3. svibanj 1992. godine jedan je od najznačajnijih datuma Domovinskog rata, kada se dogodio nenajavljeni napad JNA na Ljubuški. Tog nedjeljnog poslijepodneva nebo iznad Ljubuškog zavijeno je u crno. Grad je s okolnim područjem pogođen s 54 rakete kalibra 128 mm. Smrtno je stradalo dvoje djece, brat i sestra Filip i Ivana Kraljević. Ranjeno je još 7 ljudi, a među njima je bila i Radmila Bradvica, koja je nekoliko dana poslije podlegla ozljedama. U čast njihovoj nevinoj žrtvi u crkvi Svete Kate u Ljubuškom služena je kratka sveta misa zadušnica, koju je predvodio fra Dario Dodik, nakon čega je uslijedila hrvatska himna i polaganje vijenca i paljenje svijeća ispred spomena obilježja civilnim žrtvama Domovinskog rata. Vijenac su položili predstavnici grada Ljubuškog, ministrica financija Županije Zapadnohercegovačke i predsjednik Skupštine Županije Zapadnohercegovačke, obitelji i rodbina žrtava, djeca iz osnovne škole Marka Marulića u Ljubušku, škole koju je pohađala stradala djevojčica Ivana, te udruge proistekle iz Domovinskog rata. Pomoćnik načelnika za operativne poslove u stožeru Ljubuških branitelja Zoran Vukšić 3. svibnja 1992. godine izjavio je: negdje oko 17 sati i 30 minuta došlo je do topničkog napada na općinu Ljubuški. Pretpostavili smo tada da su četnici ispraznili jedno punjenje višecijevnih raketnih bacača, u što smo se naknadno i uvjerili, jer napad su 8 minuta kasnije ponovili. Raketirali su nas bez ikakve najave, bez ičega, mučki, podlo. Samo sada znamo da su bili sinkronizirani, jer su u isto vrijeme napali susjedne komune, Metković, Čitluk, Čapljenu, Široki Brijeg. Gađale su civilne objekte, vojnih u Ljubuškom i nema. Ljudi su bili iznenađeni, zatekli su se na ulicama. Nakon prvih detonacija dali smo znak za opću opasnost. Avioni su također nadlijetali, međutim nemamo službenih i potvrđenih informacija da su borbeno djelovali. Samo su poslije napada letjeli na velikim visinama i valjda izviđali rezultate ovog mučkog napada svoje subraće, kako bi im potom dojavili što su pogodili i da bi eventualno mogli korigirati svoje nišane. Napišite još i ovo, molim vas. Među narodom se pronio glas da su ovdašnji izdajnici i petokolonaši navodili četničke nišanđije iza višecijevnih raketnih bacača. Ne bi trebalo širiti takve glasine, jer još o tome nemamo nikakvu službenu potvrdu. Za sada je najvjerojatnije da su iz zraka navođeni.
Marijo, milosti puna, Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Pokoj vječni i daruj im, Gospodine. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Pokoj vječni i daruj im, Gospodine. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Pokoj vječni i daruj im, Gospodine. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih neka po milosrđu Božijem počivaju u miru. Nastradala djevojčica Ivana imala je 11 godina, a njezin brat Filip tek 9 mjeseci. Stradali su od zločinačke ruke na pragu svoje kuće, gledajući u nebo i ne čineći nikome ništa. U dvorištu ispred četverokatnice, u ulici JNA ispred ulaza broj 2, nastala je tragedija duga tek dijelit sekunde, a cijeli život za to vrijeme je prošao. A za te zločine nitko nije odgovarao. Ja sam se rodila nakon ove tragedije, 93. godine. I evo što su vam roditelji vjerojatno pričali, kako je taj dan izgledao. 3. svibanj je jedan od najtužnijih dana vezanih za Domovinski rat. Tako je, znači to je jedan od najtužnijih dana. Upućena sam naravno u svoje obitelji u svaki detalj. Možete samo zamisliti kako je to bilo grozno biti prisutan tome tragičnom događaju. Jako mi je drago što zajednica još uvijek obilježava ovu uspomenu na našeg Ivanu i Filipa i na gospođu Radmilu. I
Samo bi još naglasila da mi je žao što pravosudne institucije ne rade svoj posao i da za ovaj događaj još uvijek nitko nije odgovarao. Među 6 ranjenih bio je i Drago Herceg, izravni svjedok tih nemilih događaja. I nakon 32 godine s bolom i gorčinom se prisjeća tog kobnog 3. svibnja 1992. i bezumnog napada agresorske JNA. Jeste da točno na današnji dan prije 32 godine na prostor općine Ljubuški, pored pogibije ove djece i jedne majke, ja sam isto ranjen. Mogu još reći da u to vrijeme Ljubuški nije imao, kao ni danas, nikakve vojne objekte, pa prema tome smatram da nije mogao biti nikakav vojni cilj, što su tadašnji pripadnici JNA mislili. Znači, smatram da su tada raketiranjem Ljubuškog htjeli da nanesu štetu civilnom stanovništvu i infrastrukturi grada Ljubuškog. Da. Međutim, do dana današnjega tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je pokrenulo istragu, ali niko nije odgovarao za pomenuti događaj. Godine 2021. dobio sam obavijest od pomenutog tužiteljstva da su trojica osumnjičenih za ovo nedjelo umrli, te da se protiv njih obustavlja istraga, a protiv ostalih 8 da se istraga nastavlja. I do dana današnjeg, recimo, nisam od njih dobio nikakvu obavijest. Danas, nakon svega toga i nakon toliko godina, kao učesnik Domovinskog rata, mogu reći jedino da nadležne institucije Bosne i Hercegovine utvrde sva stradanja svih žrtava na prostorima cijele Bosne i Hercegovine i da se odgovorni procesuiraju, adekvatno kazne, i to bi bila za nas jedna moralna satisfakcija. A sve ovo ostalo samo nas vraća u ta vremena i još nam otvara veće rane. Koliko to zapravo boli, evo, što je nakon toliko godina nitko nije odgovoran? A boli iz tog razloga zato što po meni mislim da nema razloga da se određeni ljudi štite. Svi smo mi jednaki i odgovorni za svoja djela ili nedjela. Postoje zakoni važeći i mislim da nakon ovoliko godina moglo je se iznaći, pronaći i kazniti odgovorni. Znam da je vrlo teško, ali možete li se prisjetiti 3. svibnja 1992. kako je to sve izgledalo? Vi ste bili izravan svjedok, vrlo ste kompetentni da pričate na tu temu. Da, tada Ljubuški je jedno središte u kojem koliko toliko civilni živalj je normalno živio. Prva crta bojišnice tada je bila udaljena oko 20 km od Ljubuškog. Tako i ovo raketiranje desilo je se sa prostora, po mojim saznanjima, sa prostora sela Pribilovci, koje nastanjuje isključivo srpski živalj. I znači, namjera je bila da se stvori panika, naudi civilnom stanovništvu i uništi civilna struktura grada Ljubuškog. To je bilo nedjeljno poslijepodne, ili tako, kada su nastradali mladi Filip i Ivana, nastradala je i Radmila Bradvica, odnosno ona je bila ozlijeđena pa je nakon nekoliko dana podlegla ozljedama. Evo, kako ste vi bili ozlijeđeni? Da, tada sam ja od krhotina granata ranjen u desnu stranu, znači desno koljeno, podkoljenica i desna podlaktica. Tu u Ljubuškom bila je naša bolnica gdje smo mi svi bili tada zbrinuti.
a teži ranjenici upućeni na daljnja liječenja, recimo u Split i tako dalje. Vidimo danas da je položen vijenac, upaljene su svijeće za nevine žrtve. Izgleda da grad Ljubuški ne da da se ovaj događaj otme zaboravu. Da, pravo ste, oprostiti bi mogli, ali zaboraviti nikada nećemo, jer ipak to su bila naša djeca koja bi danas bili odrasli ljudi i najvjerojatnije stvarali svoju obitelj. Koliko je bitno, evo, da nakon toliko godina da se o ovome još govori, kako se nikada ovi događaji koji se dogodili na ovom tlu ne bi zaboravili. Pa evo, vidjeli ste, drago mi je danas bilo da je među okupljenima bilo dosta djece. Pa valjda će i novo biti jedna pouka, jedno novo iskustvo, saznanje šta smo mi stariji doživjeli u tom vremenu. Dakle, bitno i na mlađe, eto, spomenuli ste djecu, prenositi da se nekako to sve ureže u kolektivno pamćenje hrvatskog naroda. Pa tako je, u pravu ste. Ako se nešto ne spominje, ne priča, ispada da se nije ni desilo. Srpski agresor oduzeo je nevine živote, ali grad Ljubuški nije dopustio da se njihova žrtva zaboravi. Odlukom gradskog vijeća datum 3. svibanj uvršten je među značajnije datume vezane za domovinski rat, kao dan civilnih žrtava domovinskog rata grada Ljubuškog. Pa to je jedan od najtužnijih datuma kod nas ovdje u Ljubuškom. Prije 32 godine današnji datum je desilo se jedno granatiranja Jugoslovenske narodne armije na grad Ljubuški i je u tom prilikom napadom na civilne ciljeve ovdje blizu naših, iza mojih leđa, je pala granata koja je ubila dvoje djece obitelji kralja, znači Filipa i Ivanu. Filip je imao 10 mjeseci, Ivana je također tek bila krenula u školu i teško ranio Radmilu Bradvicu, koja kasnije u bolnicu Splitu preminula nakon nekoliko dana. Mi smo odlukom gradskog vijeća želimo trajno sačuvati spomen na taj dan, da se to nikada ne zaboravi. Prvo smo odlukom gradskog vijeća na današnji datum proglasili Dan civilnih žrtava rata u gradu Ljubuškom, a nakon toga smo skupa s obitelji Kraljević i Bradica odlučili napraviti spomenik na ovom mjestu, tako da ostane trajni spomen da se nikada ne zaboravi žrtva te nevine dječice i te žene koji su poginuli na ovom mjestu u Ljubuškom od srbočetničke granate. Mi nikad nećemo prestati govoriti o žrtvi koju su naši sugrađani podnijeli u ratu. Mi smo preko 80 ljudi naših vojnika iz Ljubuškog je poginulo u domovinskom ratu, dali su najvrijednije ono što oni imaju, dali svoj život da bi danas mi mogli uživati u našoj slobodi. Mi ih nikada nećemo zaboraviti i uvijek ćemo čuvati trajni spomen na njih. U Ljubuškom su se dogodila ratna razaranja. U travnju 1992. godine granate su počele padati na Ljubuški. 9. travnja raketirano je selo Lipno i tom prilikom stradao je mještanin Ante Šaravanja. 21. travnja u napadu na uži dio grada stradao je Ante Sušac. A 3. svibanj ostao je zapamćen kao jedan od najcrnjih dana. O užasnom agresorskom činu tada je pisao i novinar Ante Šuljak, a u dijelu uvodnog teksta je pisalo: "Brat i sestra, sklopili su oči jedno pored drugog. Malena im tijela prekrivena cvijećem, kao da sanjaju. Samo se teška tišina u polumračnoj sobi čuje i duboki jeca iz predsoblja stana na 4. katu u Ljubuškoj ulici JNA na broju 2. Ivana je tek 11 ljeta imala, a njezin brat Filip nepunih 9 mjeseci. O Bože, zašto su ubili anđele?"